događalo. Danas imam sastanak sa političkim gospodarskim ljudima iz Srednje Bosne. Sutra program Znate, Mostar. Dužao sam razgovarati, bio sam ovdje prije 8-9 godina. U ovom istom hotelu, tada kao tek premijer, odnosno tek sam bio izabran, postao sam premijer. Prošlo je dosta godina na putu kroz Bosnu i Hercegovinu automobilom. Vidiš da se tu ipak neke stvari menjaju naprijed, ali ide sporo. A opet nije na meni da to previše komentiram ili da to previše gledam. Evo, to je to. Sutra će biti više toga za reći, jedno pitanje pa... Predsjedniče, sigurno ste primijetili reakcije ovdje u Bosni i Hercegovini, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u Hrvatskoj, da je danas 11. srpnja, nije za taj svjetlenički svjetlenu arenu, ali neki su dobili pitanje da ste ovdje u Bosni i Hercegovini, a niste bili na komemoraciji u Potočarima. Ja sam bio na komemoraciji u Potočarima kao premijer. A niste bili kao predsjednik? Nisam, ali ja sam isti čovjek, predstavljam istu državu, vjerojatno ću otići ovdje. Nadam se da to nitko nije protumačio kao moje ocjenjivanje žrtava, to je sve suprotno onome što sam u životu radio i govorio, pa i sada po ovom prigodom. Čujem da su prenijeli moju izjavu oko srebrenice koju sam snimio prije 2-3 dana. Tako da, još jednom, to je grozna stvar, a oni koji od toga pokušavaju napraviti profit nisu dobri ljudi. Ako takvi postoji, biste rekli da postoji. Predsjednik Mesić, vaš prethodnik je rekao da je možda nezgodno da se na 13. srpnja ide u Bosnu i Hercegovinu, a ne ide u Bosnu. To je rekao, mislim, ne, to nije, to je potpuno pogrešno gledanje. Potpuno pogrešno gledanje. Ne mislite da bi bila snažnija korpa da ste bili fizički tamo nego samo u Bosnu i Hercegovinu? Gdje da ste bili potičali? Bio sam tamo i vjerojatno ću otići opet. Kažem, dakle, ova vrsta zlorabljenja, mislim, ovo zlorabljenje, ljudski loši, naprosto. Pokušavam mi se imputirati nešto što nema veze sa mnom. O to doživljavam cijelo vrijeme, tako da ne smetam me to. Gospodin Lajn, zašto niste do sada imali zvaničnu posjetu u Sarajevu, zvaničnu državnu posjetu? Neću je ni imati dok neke stvari ne razriješim. Gospodin Lajn, političku poruku poslati Hrvatima, Bosni i Hercegovini? Da nećemo dopustiti da se ide ispod standarda Daytona. Samo to. Dakle, vidimo da se neki ljude kažnjava zbog toga što krše Dayton, onda kad Hrvatska ili ja, ili premijer, sasvim sve jedno, tražimo da se u neke međunarodne dokumente samo spomene Dayton, kao dobar dan, ili neki drugi pozdrav ne ide, pa to mi isto tako malo, kako da kažem, iznenađuje. To je to. Dakle, Dayton nije samo ugovor koji mi je na silu prekinut rat, čemu je jako doprinjela Hrvatska vojska i spasila Bihać. To ću ponoviti 100 puta, spasila Bihać. Da se ne dovolje nešto slično Srebrenici. Dayton je i ustavno-pravni okvir za Bosnu i Hercegovinu. Hrvatska je potpisnik, dakle jedan od tri potpisnika. I to je na snazi. Ništa drugo nije na snazi i ništa drugo se ne može dogovoriti i dogoditi bez suglasja svih triju konstitutivnih naroda. Konstitutivnih naroda. I to će u buduće biti u svim dokumentima međunarodnih organizacija kojima je Hrvatska član. Ne bude li, neće biti ni tih dokumenta. Kao u NATO-u, mjesec dana, sutra, tako će biti. Znam da će me proglasiti hrvatskim nacionalistom, ja naravno to nisam. Nisam nikad ni bio, moj životni put je i sve što sam radio potpuno drugčiji, ali to je cijena borbe za elementarna prava. Ja sam hrvatski predsjednik, nisam evropski. Mogu ja samo, ne možeš peti. Ali gospođa je već nekoliko puta. Pokušavam, hvala vam. S koje ste televizije? N1, hvala lijepo. Dakle, rekli ste, neće biti zvanične posjeti dok se neke stvari ne riješi, pa samo da završite rečenicu. Koje stvari, šta? Gospodin Komšić nije predstavnik hrvatskog naroda. Hrvatski narod je konstitutivan narod. I to je to. Dakle, moraju ga birati hrvatski građani hrvatske nacionalnosti. To je vrlo jednostavno. U Hrvatskoj, ne znam, to je izborni zakon, to je prije svega direktan atak na Daytonski ustav, na aneks Daytona. U Hrvatskoj, doduše pripadnike manjina, ali jasno, dakle, definiranih etničkih skupina, mogu birati samo pripadnici tih skupina. Dakle, ne mogu ja kao Hrvat u Hrvatskoj birati predstavnika srpskog ili bošnjačkog naroda u Hrvatskom saboru. A imaju. Ako hoću, moram se deklarirati kao Srbin.
ili nešto drugo. Jučer se izjavili da više nikad nešto dozvoliti da Hrvati ostanu sami u Bosni i Hercegovini. Ne baš tako, rekao sam. Ne baš tako, nisam baš tako rekao, nije bilo takve dramatike ili poetike, da. Rekao sam naprosto da nema više popuštanja. Dakle, vidjeli ste što se dogodilo na summitu NATO. Dogodilo se nešto o čemu vjerojatno lideri članice NATO nemaju pojma. Ali neki drugi ljudi, neka druga razina neodlučivanja, nego spletkarenja se time bavi, pa ja želim čuti, a vjerujem da i hrvatski premijer to želi čuti, što se događa. Dakle, od jednog Dayton se ne spominje u dokumentima NATO, Europske unije, izbjegava se pojam konstitutivnih naroda, ali o tome ćemo razgovarati sutra. To su naprosto stvari o kojima moramo otvoreno razgovarati. Dakle, ja želim znati ako je Dayton, pa sve da znamo. Reći ste da je potrebno postići suglasje sva tri naroda. Kako će se postići to suglasje oko recimo ovih izmjena zakona? Teško, jako teško, ali sad ću tu stati jer inače ne želim dati povoda da se moje riječi tumače tako da se uključim i unutarnje odnose nekih stranaka u Bosni i Hercegovini, ali vidim da je i to određena vrsta utega rješenjima. Gospodina, no to ću stati. Hoćete sad gospodinu?